Velebitska ulica, dio 12 redarstvenika na potezu od Čakovečke pa do križanja s ulicom Kralja Petra Krešimira IV. Nakon temeljite je obnove spremna za pješake i promet vozila. Nova ulična rasvjeta, horizontalna vertikalna signalizacija, evo i oborinska odvodnja sa strane. I nadam se i siguran sam zapravo da će građani koji su nas sve ove dane obilazili i propitivali kad bi mogli ti radovi biti gotovi, biti zadovoljni sa učinjenim, jer u konačnici ovaj dio grada i ova prometnica sada udovoljava sigurnom odvijanju prometa. U izgradnju nove kolničke konstrukcije i ostale radove uloženo je više od 700 tisuća kuna s PDV-om, a izvođač radova je gradski komunalac. Realizacijom ovog projekta konačno smo spojili naše dvije gradske četvrti, Trpinsku cestu i Borovo naselje, tako da na ovaj način smo uistinu pomogli brojnim građanima i rasteretili promet kako ne bi morali ići sve do Trpinske ceste, odnosno do kružnog toka, nego smo napravili jednu kvalitetnu cestu koja je dovoljna i udovoljava svim standardima. Inače, krajem prošlog mjeseca otvorena je i novo izgrađena biciklistička staza koja se proteže ulicom Bana Josipa Jelačića od Trga Slavije sve do memorijalnog groblja žrtava iz Domovinskog rata, a prije toga su završeni i radovi u ulicama Mala i Vukovarskih Vitezova u gradskoj četvrti Sajmište.